Hrvatska muška seniorska rukometna reprezentacija od nove godine boravi u Osijeku gdje odrađuje završne pripreme za europsko prvenstvo kojim su domaćini Mađarska i Slovačka od 13. do 30. siječnja. U sklopu tih priprema održava se i Croatia Cup koji je uz Hrvatsku još okupio i Bosnu i Hercegovinu te Rusiju. Svim susretima moći će prisustvovati i gledatelji, ipak ne u punom kapacitetu dvorane Gradskog vrta, ali iz 50% popunjenosti koliko je dopušteno epidemiološkim mjerama, ne sumnjamo da će atmosfera biti prava. Hrvatski rukometni savez je odredio popularne cijene karata. Tako će ulaznice za susret Hrvatske i Bosne i Hercegovine 6. siječnja stajati 30 i 50 kuna. Dan kasnije za utakmicu Bosne i Rusije cijena karte je 20 kuna, a posljednjeg dana Croatia Cupa 8. siječnja za utakmicu Hrvatska-Rusija ulaznice su 30 i 50 kuna. Poznato je kako je Osijek sjajan domaćin svim nacionalnim selekcijama, a posebice rukometaši imaju sjajna iskustva iz grada na Dravi, pa se tako očekuje da će i u ove dvije utakmice u Gradskom vrtu imati veliku podršku gledatelja i navijača. Ulaznice se još mogu kupiti putem linka www.ulaznice.hr i na dan utakmice na blagajni dvorane 2 sata prije početka dvoboja. Ulaz u dvoranu moguće samo uz predočenje COVID-19 potvrde kao i pridržavanje svih epidemioloških mjera.